vojske da postavi šator. To je improvizirana vojna bolnica, nije baš ono mešali. I sad, naravno, mislim, to će vojska provesti. Šator u 12. mjesecu. A to je za komandos. Dakle, kome je palo na pamet da u 12. mjesecu postavlja šator? Vojska će to napraviti. Vojska će ići u grad bez streljeva ako treba, mislim, vojska je vojska. Ali će upozoriti, gledajte, ljudi će vam pocrkati. Dakle, to nije za gardiste. To nije za postrojbu iz delnica ljudi. Dakle, oni imaju, oni to mogu. Dakle, to je. Covid potvrda u javnim ustanovama. Tako da se neko tamo može doći sliku. Covid potvrda u javnim cipalama. Po savjetu stilistice iz Gundovića. Covid potvrda u javnim ustanovama, kako gledate na to? Dosta nikako ne gledam na to. Dakle, ne pitam da jeste cijepljeni, uopće me ne zanima. Ja jesam. Cijepio sam se dva puta i dobio sam booster prije dva tjedna. Podržavate li ovaj prosvjed? Molim? Podržavate li ovaj prosvjed u Hrvatskoj? Neću reći da ih podržavam, zato što će ispast, a to će odmah neki iskoristiti, da puškam ljude na vladu. Ali opet prosvjedi nisu nasilni, nisu prijeteći, nemaju mračne poruke kao one na koje Plenković redovno odlazio u Savsku, dok je bio europejac. Ali prosvjede. Pa, logično očekiva da ljudi izraze drugčije mišljenje. Mene to smeta. Dakle, ja ne prolazim kroz ono kao što prolazi prosječan čovjek jer sam štićena osoba. To znači da me nose okolo kao pazuhom, da je uvijek 10 ljudi tu. Dakle, to ima svoje downsides velike, ali nisam izložen rizicima kojima je većina ljudi izložena. Tako da moram paziti što govorim. Ali da sam, ne znam, ono, građanin X, smetalo bi me ovo. Čekam, nisam u djetinjstvu bio na stadionu Krcatom u Splitu. Tada je 50.000 ljudi stalo na stadion. A bit će 50.000 ljudi, mislim, stješnjenje, ajde na otvoreno prostor. To se kao ne događa. Onda zabranite utakmice. Ali ne, političko kalkulanstvo ne dopušta da se to zabrani. Ne. Jer bi se zamjerio ne znam kome. Koji rezultat očekujete? Prvo, očekujem 35.000 Dalmatinaca, mislim, na polju, pa to je dovoljno. Rezultat me uopće ne zanima. Naravno, očekujem pobjedu. To će biti ono velika narodna radost. Možete li trebati samo kratko prokomentirati ovo povećanje kreditnog rejtinga? Mogu. Naime, ono je bilo najavljeno od Fitcha. Ja mislim da je taj hrvatski rejting i viši od onoga što ta agencija daje. Realno je viši. I danas i svi imaju takav ili viši rejting. On je potpuno izgubio onu težinu koju je imao prije financijske krize, pokazali su se kao naprosto amateri, dakle kao bajalice. E sad, oni su točno, dakle, ekspresi servis prije godinu i pol ili kada, najavili da će ulaskom Hrvatske u euro, odnosno u mehanizam, exchange rate mechanism 2, da će dati jedan noć. A to se sad dogodilo, dakle to je automatski. To piše, dakle. A mi smo ušli u ERM 2 u sredinom 2020. I sad je ovo prva prilika da se to podigne. Kaže, Hrvatska je još bolja od toga. Šta će biti kad uđemo u euro? To ovisi o kamatnoj politici Centralne Europske banke. Ako bude inflacija, ako kamate budu išle gore, zadrživat ćemo se skup. To nema veze sa... Osim ako Banožić ne bude predsjednik Europske banke. Ali mora prvo zatražiti ostavku. Da vas pitam. Da boje promijeni u barem, ne znam, Brooks Brothers i da to nam košta pet puta više i da dobro lažeš pred kamerama. Ja sam za da to plati stranka. HDZ-ice. Ili svojevremeno SDP. Ja sam to zabranio kao premijer, ako se sjećate. Tužili su me Ustavnom sudu, takvi isti da im kršim ustavno pravo na rad. Dakle, ustavno pravo na cicanje proračunskog novca za pripremu i edukaciju sitnih provincijskih žicara. Kako izgledat gradski, kako doći u Brisela da niko ne skuži da si običan provincijalac. Dakle, svatko je za neko mjesto. Ja nisam za američkog predsjednika i da sam rođen u Americi. Nisam. Zato što nisam. To je previše za mene. Kako su stanju... A za njega je previše slavonski brod, prema zapadu. U kakvom su stanju brodovi Hrvatske ratne mornarice? Znamo da evo čekamo brodove obalne straže već godinama. Nije loše. Ne, čekamo tako. To je započeto u mom mandatu i plaćen prvi predujam. Prvi brod se čekao dugo. Ali sad to valjda ide. To je isto ovaj ministar. Dakle, nesposoban da riješi bilo što. Zašto to treba tako dugo? Gdje je problem? Nema novaca, ima novaca u proračunu. Da nije u šperu? Šta je sa... Da ih tužite, prekinite ugovor, ne znam. Šta je sa opremanje Hrvatske vojske? To je bilo prije 3 dana pa smo to kao zaboravili. Dakle, u sljedeće 3 godine odjednom ne planiraju ni lipe za borbe na oklopno vozilo. Ajde što to moramo dati NATO. Dakle, mi smo se obvezali dati jednu brigadu.
Ne dvije, zato što imamo more, nismo Slovačka. Dakle, jednu brigadu, daleko svi. Sav novac ide na avione, u redu. Većina, ali baš sav. Dakle, nema ni jedne jedine lipe. I to se cinično i hladno naprosto ispusti. Onak baci se preko tarata, kako znam reći. Naprosto nema to na tešku. Čiste ruke. Čekaj. O tome razgovaramo godinu i pol dana. Američka ponuda je na stolu. Iznimno je povoljna. Dakle, iznimno je povoljna. Dobit ćeš 80-70% sposobnosti ganc novog vozila za jednu desetinu cijene. Smano. Ma kao budemo. Dakle, nema uopće plana. Dakle, totalno, kriminalni nema. Kriminalni nema. I onda je argument, evo čuj što je rekao Rizničar. Mislim, ja sam jutros razgovarao s kuharicom. Ono, super je žena, ono, godinama je znam, ali nisam je pitao ništa po Milanoviću. Dakle, u ovoj vrsti ovoga, državni rizničar je spremačica. Sorry. Što vi mi...